Elitna runda Futsal Kupa ušla je u samu završnicu, a četiri grupe po četiri momčadi izbaciti će po jednog najboljeg, koji će pak u borbu za prvaka Starog kontinenta. Birajući koji od njih odabrati, prevagnuo je naš stručnjak na klupi Maribora, jedan od pokretača velikog uspjeha slovenskog kluba, naš bivši reprezentativac i ubojita ljevica gdje god je igrao Robert Grdović, ali i trenutno najbolji igrač svijeta kojeg je trebalo doći vidjeti. Ricardinho sa Inter Movie Starom ili Robert Grdović s Mariborskim Brezjem prava je poslastica za ljubitelje futsala. Definitivno mi smo odigrali ovaj, znači, osma utakmica Lige prvaka kroz kvalifikacije, kroz glavnu rundu. Sada ova elitna runda sa Inter Movie Starom, možda najbolja ekipa među najboljim ekipe svijeta sa Ricardinhom. Znači, to je jedna nagrada igračima za ovaj cijeli mukotrpan rad što su radili ovih tri mjeseca i mi nadam se da ćemo se pokazati u boljem svjetlu nego danas i pokušati namučiti Intera. Očito da su dečki danas bili umorni, ali kako ti vidiš svoju ekipu Maribora i općenito futsal u Sloveniji i ovaj nastup u Ligi prvaka? Pa mislim da smo opravdali sva očekivanja, to jest čak po mom smo malo i nadmašili, s obzirom da su to sve amateri, koji dečki koji rade od 8 do 4, imamo 2 do 3 treninga tjedno za razliku od ovih ostalih ekipa koji treniraju 8 puta tjedno. Evo Ekonomac trenira svaki dan po 2 puta, ali pa mi pobjedimo 6-2, tako da mislim da na nivo je jako dobar, da su igrači dobri. Ok, malo smo, možda sam malo kratak što se tiče same rotacije igrača, ali definitivno ova kvaliteta koju posjeduje Maribor je zadovoljavajuća i u samom prvenstvu smo prvi. Uz Maribor, španjolski Inter, spomenuti Ekonomac iz Srbije, vrlo jaki su bili češki prvaci. No Grdović je u ovom kratkom periodu podigao grad na noge, a neki su čak nadodali da bi mogao eventualnim čudom, plasirajući se dalje, zasjeniti aktualnog izbornika Hrvatske, Antu Čačića, koji je vodio nogometnu momčad Maribora i 2013. ušao u skupinu Europske lige. Nažalost nisam profesionalac, radim normalno u Zagrebu, putujem svaki dan prije treninga, tako i vraćam se, ali definitivno ljudi su me super prihvatili, igrači, uprava, kažem cijeli grad je prepoznao taj futsal sada kao, jer oni su 3 godine u prvoj ligi, sad su osvojili prvenstvo, tako da definitivno oni se upoznavaju sa futsalom i ove utakmice koje su sada je dobra pozivnica i mi vidimo i Viole, navijači Maribora dolaze na utakmicu, a ja kažem, ja sam stvarno prezadovoljan kako su me ljudi primili i kako je okruženje oko kluba. Nismo zaboravili niti skupinu u kojoj igra zagrebački Nacional s 2 pobjede protiv Hamburga i Araza, te je s velikim šansama za prolazak dalje. Jugra, Rusija i evropski prvaci, to će biti malo teži zalogaj, ali definitivno, sigurno s obzirom da će vjerojatno doći sa 6 bodova, da su sigurno sa šansama da sa dobrom igrom mogu iznenaditi evropskog prvaka. I za kraj, malo šale na račun Grdog, kako ga iz milja zovu. Dođe li njemu ponekad da se skine u dres i sredi Ricardinha? Definitivno mi dođe mi skoro svaku utakmicu, ali to je tako, Ricardinha bi riješio sigurno.